Ogrebotine i ugrizi nisu nikakva rijetkost kada je dijete često u interakciji s mačkom, ali postoje mačke koje se lagano iziritiraju, mrze buku i polude kada nemaju mir, a kao takve posebno su opasne za obitelji s djecom. Koje su to mačke? Kako bi vidjeli posjedujete li vi takve mačke, pogledajte video do kraja, podijelite ga s drugim ljubiteljima mačaka i pretplatite se na kanal za još ovakvih videa. A sada, top 10 najgorih pasmina mačaka za obitelji s djecom na svijetu. Spremni? Na 10. mjestu nalazi se norveška šumska mačka. Kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, najveći problem kod norveških šumskih mačaka je njihova neovisnost i cijenjenje prostora. Dakle, ako im netko poput djece često nepredvidljivo prilazi i zahtijeva forsiranu interakciju, one će se povući, a kod ponavljanja negativno reagirati. Na 9. mjestu nalazi se devonski Rex. Ove mačke su zapravo razigrane i vole igru, pa se sada pitate zašto su loše za obitelji s djecom, zar ne? Naime, one su osjetljive i jako nježne, te će se kod grube igre odmah povući i postati nervozne, a nakon toga dodirivanje protiv njihove volje nije baš preporučeno. Na 8. mjestu nalazi se Cornish Rex. Ove mačke jako su pametne i aktivne, tako da traže i žele pravilnu interakciju s vlasnicima, što djeca u ranijoj dobi baš i ne znaju. Također, kao i prethodna pasmina, imaju jako osjetljivu kožu i gruba ljubav im izaziva nelagodu i frustraciju, te jaku obrambenu reakciju. Na 7. mjestu nalazi se egipatski Mau. Egipatski Mau mačke su brze i pretjerano oprezne. Previše nepredvidljivosti, poput nepredviđenog dodira, povlačenja za rep i uši, će jako uznemiriti ove mačke i postaće nepredvidive. Na 6. mjestu nalazi se škotska mačka ili škotski fold. Škotska fold mačka je jako osjetljiva i naprosto joj smeta stres i pretjerano uznemiravanje. Ako imate dijete koje ne posvećuje pažnju mački, neće biti nikakvih problema, ali ako je stalno uznemirava, bit će pod velikim stresom. Na 5. mjestu najgorih pasmina mačaka na svijetu za obitelji s djecom nalazi se Savana mačka. Savana mačka je hibridna mačka koja ima pomiješane osobine koje je čine manje pogodnima za obiteljskog dječjeg prijatelja. Koje osobine? Naime, one su super ako se s njima dobro postupa i ako ih se mazi kako one žele, ali ako je dijete želi previše grliti, podizati i spuštati, tada će one pokazivati otpor jer nije po njihovom. Na 4. mjestu nalazi se ruska plava mačka. Ove mačke poznate su kao jako oprezne i rezervirane, odnosno ne vole glasnu i kaotičnu atmosferu koju bi djeca ponekad mogla stvarati po kući. Na 3. mjestu najgorih pasmina mačaka za obitelji s djecom na svijetu nalazi se bengalska mačka. Bengalska mačka ima divljeg pretka i one su izuzetno energične mačke kojima je potrebno puno mentalne i fizičke stimulacije. Nadalje, ako je nemaju dovoljno i ako im dijete priđe i počinje sa grubom igrom, one postaju nepredvidive, agresivne i jako destruktivne. Na 2. mjestu najgorih pasmina mačaka za obitelji s djecom nalazi se himalajska mačka. Himalajska mačka zaslužila je ovo mjesto jer kombinira ne baš najbolje osobine perzijskih i sijamskih mačaka. Kao takve mogu biti razdražljive i neće tolerirati kaotično okruženje koje dijete ili još gore djeca često stvaraju po kući. I najgora pasmina mačaka za obitelji s djecom je sijamska mačka. Ove mačke poznate su kao glasne, teritorijalne i ako im nešto previše smeta, agresivne. Možete li vidjeti probleme s djecom? Dakle, prvi problem je glasnoća, jer će one stalno prigovarati ako djeca trče i viču. Drugi problem je teritorijalnost, gdje one ne vole nagle promjene poput posjećivanja pažnje djetetu. A treći problem je nepredvidivost i agresivnost kada ih se uznemiri dok spavaju, jedu i slično. Dakle, mogle bi često napadati dijete sve i bez razloga ako su ljubomorne i zato se nalaze na popisu kao najgore mačke za djecu. Dakle, u videu ste vidjeli pasmine mačaka koje se izuzetno lagano iziritiraju, mrze buku i polude kada nemaju mir, te kao takve dospjele su na listu najmanje prikladnih, odnosno najgorih pasmina mačaka za obitelji s djecom na svijetu. Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestija ili dodatnih informacija, svakako ostavi komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više?
U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje mačke obožavaju, mrze, kako učiniti mačku sretnom, koje su stvari štetne za mačke, top 10 znakova govora mačaka i još mnogo više. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da lajkaš video, podijeliš ga s drugima i naravno pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Sad čujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!